Poštovani gledatelji, vrijeme je za zdravstvene minute. Vrijeme je za još jednu emisiju H-Info. Večeras govorimo o dogradnji Zavoda za javno zdravstvo Istarske županije, o projektu Budi anđeo Lionizma. Bili smo na manifestaciji Hoditi i zdravi biti. Ostanite uz nas. Dakle, kao što smo kazali u najavi, u prvom dijelu emisije govorimo o dogradnji zavoda. S nama ovdje je ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo Istarske županije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama. Dakle, zgrada zavoda zapravo postoji od 1938. godine, znači 81 godinu. Da li je ona sadržala svoj izvorni oblik ili je možda u to vrijeme još bila malo mijenjana? Evo, zgrada je po svim podacima izgrađena 1938. godine, ona je 1940. godine i puštena u funkciju. Ona je uvijek imala javnozdravstvenu namjenu i sve djelatnosti koje su se u njoj događale imale su jednu javnozdravstvenu preventivnu namjenu, tako da je u početku izgradnje, kad je počela sa radom 1940. godine, na prvom katu bio je antituberkulozni dispanzer, a na drugom katu su bili laboratoriji za ispitivanje vode i hrane. I kasnije, kako je zavod mijenjao ime kroz sve ove svoje vremena povijesnih, uvijek je bila ta jedna javnozdravstvena djelatnost, ali zgrada nije mijenjala ni svoju funkciju, ni izvorni oblik, niti nešto se dograđivalo ili nadograđivalo na zgradi. Možda možemo reći da je zgrada ima jednu spomeničku vrijednost, tako da ona ima po mišljenjima konzervatora, to je spomenička vrijednost zgrade tipa A, kako oni to vole reći, u principu i taj dio je onemogućavao neke promjene, odnosno išlo se u smislu zaštite da ona nije mijenjana oblik kroz sve ovo vrijeme. Kolika je zapravo bila potreba za novim prostorima? Pa potreba je proizlazila iz širenja djelatnosti, odnosno obima rada Zavoda za javno zdravstvo. Kako se pojedine aktivnosti su se širili, to je postojao veći zahtjev za povećanim prostorom, povećanim prostorom i za analitičkom opremom. Možda moramo reći da Zavod za javno zdravstvo ima i 4 sustava kvalitete uveđeno u svoj rad. To su sustavi koji su vezani za ispitne laboratorije, ISO sustav 17025 i 2 sustava što se tiče 9001 i 14001 kao sustavi kvalitete i zaštite okoliša. I oni sami po sebi zahtijevaju određene uvjete i mikroklimatske uvjete i zaštite na radu radnika, odnosno one smještajne i prostorne uvjete koje bi trebalo zadovoljiti. Tu je normalno i dio naših planiranih aktivnosti oko proširenja djelatnosti kroz određene projekte, gdje smo mi bili praktički u ovom trenutku, da tako kažem, prostorno ograničeni za neko daljnje širenje naše djelatnosti. To je bio, recimo, jedan okidač, odnosno uvjet da se krene u dogradnju zavoda. Ono što naše građane najvjerojatnije najviše zanima, što će se to nalaziti u novim prostorima? Pa evo, u dogradnje zavoda po idejnom rješenju dograđuju se 2 krila zavoda, to je sjeverno i južno krilo koje iz pročelja neće biti vidljivi, znači to su ona krila zavoda koje idu prema našem stadionu, da tako kažem. U sjevernom krilu će biti dograđena, odnosno u sjevernom krilu će biti premještena naša školska preventivna medicina koja sad građani Pule znaju da se nalazi kod arene. To je naša 2 tima školske preventivne medicine gdje se obavljaju sistematski pregledi i cijepljenje djece. Znači, mi preseljavamo u Nazorovu ulicu da objedinimo djelatnosti u Nazorovoj ulici. Biće nova sala za sastanke, odnosno za seminare, simpozije i predavanja izgrađena u tom sjevernom krilu i u sjevernom krilu je predviđena 2 etaže, odnosno za službu za zdravstvenu ekologiju sa novim laboratorijima i novim prostorima službe za zdravstvenu ekologiju. Samo južno krilo je namijenjeno novom centru za istraživanje novih invazivnih vrsta komaraca, odnosno laboratoriju koji je vezan za našu djelatnost gdje smo jedan od 4 nacionalna laboratorija za ispitivanje novih invazivnih vrsta komaraca. U tom suterenu nalazit će se i novi praktikum za učenike i studente. Zavod za javno zdravstvo, u njemu se obavlja i dio vježbi Medicinske škole Pula i dio vježbi Sveučilišta Jure Dobrila po njihovim različitim studijskim programima. Želili smo osigurati jedan novi prostor za vježbe i studenata i učenika, to će biti u južnom krilu. Možda značajno ono što građani zadnje vrijeme dosta čuju, u tom južnom krilu će biti novi centar za prevenciju kroničnih nezaraznih bolesti. Preteča tog centra su današnje savjetovališta za pravilnu prehranu.
znači u tom centru za prevenciju kroničnih nezaraznih bolesti bit će objedinjena ta djelatnost savjetovališnog dijela i za pravilnu prehranu i za prevenciju pušenja i za promociju tjelesne aktivnosti, znači tamo bi se fizički nalazio taj novi centar za prevenciju kroničnih nezaraznih bolesti i na dvije etaže tog južnog krila bile bi prostori službe za mikrobiologiju, humanu mikrobiologiju, odnosno laboratoriji, to građani znaju tamo gdje se dostavljaju uzorci na ispitivanje. To sve sa sobom normalno povezuje i neki interni razmještaj postojećeg prostora u postojećoj zgradi, znači ti novi prostori će sa sobom povući i neke prostorne razmještaje sadašnjih djelatnosti u ovoj zgradi. Uvijek kada govorimo o otvaranju novih prostora, valja spomenuti i nova radna mjesta. Hoće li zavod otvoriti možda neka nova radna mjesta? Pa normalno da će se otvoriti nova radna mjesta i ona će biti povezana sa novim aktivnostima. Iako vam kažem primarno, dogradnja zavoda je proistekla iz naše stvarne potrebe za manjkom prostora. Znači za dodatnim prostorom, jer postojeće djelatnosti su bile skučene u prostoru i bio onemogućavan rad i novo širenje aktivnosti. Znači dijelom će se rasteretiti, da tako kažem, suženost postojećeg prostora, ali normalno da će to otvarati potrebu za određenim novo zapošljavanjem kadrova. Kolika je vrijednost ovog projekta, koliko se zapravo na njega čekalo? Pa možda je za nas išlo relativno sporo, ali prođene su sve procedure koje su trebale proći. Ugovorena vrijednost je sa PDV-om iznad 27 milijuna kuna. Radovi su počeli u 21. veljače ove godine i po ugovoru, odnosno planiran je završetak radova u listopadu ove godine. Dakle, u listopadu će ti prostori biti i opremljeni ili samo govorimo o tome da će biti građevinski radovi gotovi? Građevinski radovi bi trebali biti gotovi, nakon toga ide opremanje prostora, možda treba reći za opremanje prostora Zavod za javno zdravstvo ima osigurana sredstva financijska za opremanje prostora smo osigurali iz vlastitih sredstava pozitivnim, da tako kažem, poslovanjem iz prijašnjih godina, znači ta sredstva za opremanje su osigurana i čekamo završetak radova. Znači kada građani mogu očekivati da će ovdje biti svečano otvaranje i konačna realizacija ovog projekta? Ja se nadam da ćemo u prvoj, da tako kažem, kvartalu 2020. godine opremiti većinu prostora i useliti u nove prostore, biti da tako svečano otvaranje. Vjerojatno će se prostori selektivno opremati, odnosno po potrebi, ili će dio biti povezan sa izmještanjem iz postojeće zgrade. Znači neće vjerojatno biti useljeno sve u istom vremenskom dijelu što se toga tiče, ali postepeno će biti useljavani prostori, tako će ići oprema prostora. Mi ćemo dakako to sve pratiti i zabilježiti. Hvala vam puno i vidimo se nekom sljedećom prilikom. Hvala i vama. U nastavku emisije govorimo o jednom hvale vrijednom projektu Put u novi život, a više o projektu ispričati će nam glavna i odgovorna, odnosno predsjednica kluba Lions Pula, gospođa Vesna Plavšić. Dobar dan. Dobar dan. Da nam nešto više o projektu Put u novi život. Evo, Put u novi život ima sada godinu dana, 26.4. prošle godine. Imali smo evo tu čast i zapravo sreću, ono što je najljepše reći, upoznati profesora Enisa Šabana iz klinike, univerzitetne klinike Aci Baden u Turskoj, u Istanbulu, koji su pokazali dobru volju doći u našu Pulu i predstaviti zapravo projekt koji se temelji na promjeni života djece bolesnih od cerebralne paralize, koje se putem jedne operacije koje rade u Turskoj, u Istanbulu, u tom Aci Baden klinici i još u Americi, znači samo na ta dva mjesta, gdje se jednom operacijom živaca promijene najveći problem djece sa cerebralnom paralizom je spazam i pokret. Znači, mi smo prisustvovali tim operacijama, bili smo pozvani i prisustvovali smo tim
operacijama i pokazali su nam godinama njihove uspjehe, uspješnu djecu, uspjehe tih operacija gdje se djeci stvarno, djeca prohodaju, djeca su bez bolova, jel, kao što je naše dijete koje je prije godinu, da prošle godine je bio na operaciji mali Leon iz Žminja. On, evo, njemu se promijenio životni način da se mu je smanjio spazam i da ima puno manje bolova, što je ono nešto najljepše što se može očekivati. Ove godine pomoći ćete malom Mihajlu, pa na koji način? Evo, na mamica Žgela, ona je utrla put, nepoznati, ja mu reći, put mogućnosti provedbe operacije putem HZZO-a. I u tom dijelu smo bili jedna velika podrška, sam klub i naša zdravstvena ustanova i Irina koja vodi projekt Put u novi život. Ona je i inače iz osnovne škole poznaje profesora Enisa Šabana i tako su oni jednim razgovorom, gdje si, šta si, ja sam u Zlatnim rukama, ja sam u Istanbulu, šta radiš, radim to, i tako je se zapravo došlo do informacije i zapravo nastavka puta u život. Mamica Žgela, ona je prešla, njoj je bilo možda najteže zapravo otvoriti nepoznati put mogućnosti obavljanja operacije putem HZZO-a, što je evo ovog časa vrlo interesantno obavijestiti građane Hrvatske da je to moguće obaviti iz sredstvima HZZO-a. Mi kao Lions klub prikupljamo sredstva da omogućimo i olakšamo odlazak roditelja u Istanbul i da sa tim novcima koje mi njima onda doniramo mogu provesti postoperativnu fizikalnu terapiju i nabavku određenih ortoza koje je potrebno koristiti nakon operacije. U našoj Istri, kad je doktor Esin Enes pregledao djecu, indicirana je operacija kod šestoro, preporučena je operacija kod šestoro djece. Evo, znači, ako je sad mali Mihajl drugi, tako se nadamo da će i drugi roditelji isto tako početi tim putom u novi život i svoje dječici olakšati nastavak života. Također, organizirati ćete još jedan tradicionalni bal Budi anđeo Lionizma na kojem ćete prikupljena sredstva donirati djeci koje je ta pomoć potrebna. Tko se može odazvati na bal, tko može pomoći? Evo, i hvala vam na tome da ste se sjetili našeg humanitarnog Budi anđeo Lionizma koji provodimo već nekoliko godina. Ove godine će se održati u Domu hrvatskih branitelja 10.5. i sva sredstva koja će se prikupiti donacijama i prisustvovanjem na samom toj večeri. I otvorit ćemo i žiro račun na koji će se moći uplaćivati sredstva. Sva ta sredstva idu za tu djecu. Ono što je lijepo reći je da mi svake godine proglašavamo anđela Lionizma, znači to je jedna statua anđela koju dijelimo osobi koja nije Lions član, nego je osobe koje kao građani sudjeluju i podržavaju djelovanje Lions kluba Pula, jer mi bez dobrog srca i velikog srca građana Istre ne bi mogli odrađivati svoje projekte. Jer mi smo humanitarna organizacija, ali koja se temelji na načinu da svojim projektima motiviramo građane da daju podršku i da nam u tome svemu pomognu. Znači, ja uvijek kažem, mi smo Lionsi, ali Lionsi velikog srca su svi građani Istre koji pomažu, da li kroz naš klub, da li kroz bilo koje druge klubove. Pokazalo se sada stvarno da su ta srca ljudi jako velika. A koliko im podrška Lions kluba Pula znači, otkriće nam zapravo i glavni aktori ove priče, to je mama Suzana i naš mali prekrasni Mihajl. Dobar dan. Dobar dan. Evo, možete li najprije nam predstaviti Mihajla? Mihajl Dumančić iz Rovinja, rođen je kao Palčić u 26. tjednu trudnoće. Sada ima punih 5,5 godina, napreduje. I eto, naš zadnji korak je taj operativni zahvat u Istanbulu koji će mu omogućiti
puno toga i puno bolji oporavak. Zapravo je možda i nije lijepo pitati koliko ste zadovoljni, jer pretpostavljam da ste jako zadovoljni ovom podrškom i ovime što će mali Mihael moći otputovati u Rovinj. Prezadovoljni smo, prezadovoljni. Hvala svima što su omogućili da nam to omoguće za ta sredstava, jer bez toga bilo bi stvarno teško. Ne neizvedivo, ali teško. Koliko će ta operacija pomoći u daljem životu Mihaela i vas? Pa mnogo. Mnogo. Mi se čak nadamo i za hod i za sve. Znači da totalno promijeni život na bolje. Kako je bilo u tom trenutku kada ste saznali da se Mihael rodio kao dijete Palčić? Jedan od težih trenutaka u životu. Od najtežih. Ali zato mi je sada ovo, udarac koji sam primila tada, mislim da nam je ovo sad stvarno ozdravljenje jedno veliko. Da. S kojim izazovima se svakodnevno susrećete vas dvoje? Sa mnogo izazova. Znači, kako i dijete sa posebnim potrebama, tu idu naravno i posebne potrebe i prilagodbe sa moje strane. Tako da imamo koliko izazova imamo. Moramo jesti, piti, hraniti se, kupati se, oblačiti se, znači tu još nije samostalan. To moramo sve zajedno obavljati. To su naši izazovi, ali on je jako prilagodljiv, prihvatljiv je i... Vidimo kako zapravo Mihael nema ni srama, je tako da, Mihael? Tako. Tebe ništa zapravo nije sram. Da. Veseliš se da ćeš otputovati u Tursku? Da. Da. Koliko ti prijatelja imaš, Mihael? Pa... 100 prijatelja, bravo. Ali ovdje ti je došao dati podršku tvoj brat Goran. Što se najviše voliš igrati sa bratom? Pa graničara i tako. Koga? Graničara. A graničara se voliš igrati s loptom? Da. Volite ti i brat slagati možda neke kotkice? Da. Što još? Volite gledati crtane? Da. Imaš neki koji najviše voliš? Da, sam što... Ako sad objasniti. Goran, naj dođi. Goran, dođi. Evo, sad će nam Goran objasniti koji je njihov najdraži crtić. Koji ti je najdraži crtić? Najdraži crtež mi je... Crtić? Crtić mi je... Jan i Gusar iz Negdje zemske. Ti i brat volite gledati taj crtani. Brat nam je kazao kako se volite igrati graničara, što još volite zajedno raditi? Pa... volimo se igrati da on... Znači, mi imamo kao jedne karte, onda ja i on se igramo s tim kartama. Ja da ti plaćam! Na oko. I onda mi par izgubi karta, ali ja ih pronađem, nekad mi kida, ali ja mi je dovoljno. Koliko si sretan što će tvoj brat otići na operaciju u Tursku? Pa puno. Za kraj možda još samo možemo čuti od mame koliko ovo može biti poticaj i neka nova nada ostalim majkama koje također imaju djecu kao osobe s invaliditetom. Zavisi naravno od sindroma i od slučaja, ali tko ima potencijala i tko jesu kandidati, zaista mnogo. Zaista mnogo. Jer nude... Sve na svjetskoj razini što se tiče i usluge i oporavka kasnije, znači oporavka ne samo operativnog zahvata i daljne opreme i daljnjih edukacija majki, vježbanja, svega, tako da 100% podrška. Evo, kada putujete, ako možemo... U četvrtak. U četvrtak. Krećete, kada bi onda trebala biti operacija? U ponedjeljak, tako da se i to brzo isto odrađuje. Jako brzo. Kad smo u timu stručnjaka, onda smo... Mi vam želimo puno sreće, pratit ćemo vas i uživajte. Hoćemo, hvala vam.
Više od 800 hodača sudjelovalo je na 6. manifestaciji Hoditi i zdravi biti, koja je održana u Puli. Kao što vidimo, finiš je bio ovdje na Bunarini, gdje su nakon otpješačenih 6 km svi hodači mogli se okrepiti sa srdelama, ali i uživati uz zvukove studentskog benda. Sve je započelo u 10 sati ispod doma Alfredo Štiglić, gdje su sudionici nakon prijave dobili i prigodne majice, ove godine u žutom izdanju. Zadovoljni smo jako uspjehom, zato što evo, prošle godine smo imali neki 500-tinjak ljudi i ove godine smo nabavili 730 majica, tako nekako, jer smo osigurali neke majice za studentski centar, jer su nam se i oni pridružili sa svojim studentskim bendom, ali ovo je nadmašilo sva naša očekivanja, tako da ja vjerujem da iz godine u godinu ova manifestacija će biti sve masovnija i mesovnija, a to znači da su ljudi lijepo prihvatili ovo. Na svu sreću danas imamo lijepo vrijeme, do sad je bila kiša, tako da evo, svi vole šetati, svi se vole družiti, vidjeti ljude možda koje nisu dugo vremena vidjeli, zadovoljni smo. Puležani su tako pješačili na stazi dugoj oko 6 km. Najmlađi sudionik imao je 2 mjeseca, a najstariji 87 godina. Nije ovo što bila zahtjevna, mi smo stari Krupavci već 20 godina, tako da ne osjetimo to, to je nama šetnja. Postavljam da ste onda svake godine sudjelovali u Hoditi i zdravi biti. Svake godine, obavezno. Okay. Ove godine prvi put su se uključili studenti i udruga s cerebralnom paralizom. Da, vidim da ih je jako puno ove godine, 3 puta više nego inače, koliko procjenjujem. Zašto ste zapravo se odlučili priključiti ovoj manifestaciji? Jer je zdravo prije svega, na otvoreno i volim hodanje. Koliko često nastojite hodati? Pa skoro svaki dan, ali samo kilometara malo manje, da. Pretpostavljam da onda staza i nije bila toliko zahtjevna danas? Ne, jako lijepo. Bilo nam je super, puno smo odhodali, a odlučili smo iz razloga da budemo zdravi. Znači ne samo da svaki dan vježbamo, nego i ovako obilježimo vježbanje u velikoj ekipi. Interesantno, djeca, veliki, mali, odrasli, životinje, super je. Evo, poveli ste i psića danas, kako je on izdržao ovih 6 km? A on je žedan. Mi smo nekako istrpili, ali psi nisu, pa smo morali stati radi piti, ali sad ćemo se lijepo najesti, napiti i bit će sve u redu. Hvala. Molim. Studentski centar ove godine novi partner na projektu, te je studentska populacija bila oduševljena manifestacijom. Ja sam Pija. Bela. Kristijan. Tamara. Kako vam je bilo i zašto ste odlučili doći na ovu manifestaciju? Ma, bilo je odlično, danas je predivan dan i zašto ovako propustiti ovako predivnu priliku? Baš smo uživali. Odlično, mi smo išli sa povodom, sa fakultetom, da se malo pridružimo, da bude veći broj i eto, lijepo za vidjeti. Na koji način vi pokušavate voditi zdrav život? Pa eto, šetnja prvenstveno i piti puno vode. Hvala. I jabuke. I prehrana. Ove godine ste se vi kao studenti prvi put uključili u manifestaciju Hoditi i zdravi biti, međutim niste hodali, već ćete zabaviti sve one koje su danas hodali. Što ste im pripremili na bogatom repertoaru? Pa pripremili smo najviše domaće pjesme, znači zabavne, pop, rock, hrvatske, odnosno exiju, tako da će za svakog biti po nešto. Evo, kako ste vi zadovoljni što su vas zapravo uključili u cijeli događaj? Pa, zapravo jako smo zadovoljni jer treba ljudima pružiti da se što više kreću i da što zdravije žive, tako da zapravo jako nam je drago. Koliko se vi krećete, koliko pazite na to da vodite zdrav način života? Pa evo, iskreno ja moram priznati sad u zadnje vrijeme baš da sam malo se ulijenio, ali ovakve manifestacije potiču zapravo čovjeka da pokuša zdravije živjeti, kretati se. Sad smo navikli u ovom današnjem svijetu sve s autom obavljati, zapravo uopće se, ljudi se uopće više ne kreću kako bi trebali živjeti. Da. Koliko je zapravo teško biti student i hraniti se zdravo? Pa u jednu ruku je teško, ali u drugu zapravo i nije, jer studentski centar pruža dobru prehranu, tako da mislim da studenti mogu se pravilno hraniti i zdravo živjeti. Evo, možemo li još kratko čuti o vašem bendu, koliko često nastupate, gdje još imamo priliku čuti?
Pa mi smo prolaznici bend iz Pule, okupili smo se na muzičkoj akademiji, zapravo smo svi studenti muzičke akademije. Okupili smo se slučajno, smo zajedno, imali smo kolegi zbor koji smo u prolazu, tako je. I nastupamo po cijeloj Istri, Gorski Kotar, išli smo i do Zagreba isto, sviramo maturalne po kafićima, sad najviše dok ne krenu ovi sezona vjenčanja pireva. Sad sviramo po kafićima, prihvaćamo ovakve manifestacije, naravno uvijek nam je drago svirati i zapravo sve manifestacije sviramo, stvarno sve. Nastup benda Prolaznici pratili su i članovi udruge s cerebralnom paralizom Istarske županije. Htjela bi reći da smo izuzetno ponosni, jer prvi puta sudjelujemo u akciji Hoditi i zdravi biti i želimo pokazati da unatoč preprekama kojih ima, da i mi možemo biti dio takvih akcija i dio događanja u gradu. I želimo ohrabriti i druge da se priključe i drugih godina i na akcije koje se organiziraju, jer smo zajedno jači. Dakle, vaši su korisnici danas također bili dio manifestacije, ali imali ste jednu kraću rutu, možemo li čuti koja je to bila ruta? Znači, ruta je bila ispod ulica Veruda, išli smo cestom ravno do Bunarine, znači, jer kolicima ne možemo ići stazom koja je inače. Znači, nama je skraćeno i s nama su bili volonteri sa sveučilišta u Puli, znači oni su nam pomogli voziti naše korisnike, bili su naši volonteri, tako da nam je, evo imamo prolaznike koji će nam svirati, uzeli su naše muzičke želje, tako da se zaista veseli. Jer ovo je za nas sjajno, sjajna organizacija. Koliko znači ova inkluzija vašim korisnicima? Jako puno. Oni se jako puno vole družiti, vole izlaziti. Mi se sastajemo 4 puta tjedno u udruzi, ali ovo kad smo vani, želimo da budemo dio ljudi, da ljudi nas prepoznaju, da vide, da razgovaraju, jer to je jako bitno. To je njima, jer sad kad je lijepo vrijeme, što više ćemo nastojati biti vani sa njima. Hoćeš li pozdraviti nekoga? Da tebe, okay, molim. Ćemo pozvati druge da dođu i da šetaju i druge godine. Da, jer je zdravo se šetat. Da, biti vani, tako? Da, na friškom zraku. Danas ovdje imamo i neku muziku, voliš slušati muziku? Volim svašta. Imaš neku najdražu pjesmu? Da, Oliver Dragojević. Super. Koga više nema. Tu za nama, nažalost. Ali imamo njegove pjesme. Da, to je bitno. Ovo je samo jedan poticaj ljudima da zapravo svaki slobodan trenutak, svaki vikend mogu provesti ugodnom šetnjom, evo, istom ovom rutom u kojem smo mi prošli. Za sve sudionike, osim majica, pripremili ste i malo okrijepe. Pripremili smo ribe, znači pohane ribe, vino i vodu. Akcija je tako ispunila svoj cilj, a to najbolje pokazuju i brojke. U 7 gradova u Istri, u Poreću, Rovinju, Bujama, Buzetu, Pazinu, Labinu i Puli, u 6. manifestaciji Hoditi i zdravi biti sudjelovalo je više od 3000 hodača. Cilj akcije je svakako ispunjen, a to je promocija tjelesne aktivnosti kao jednog zdravog životnog stila, odnosno kao prevencija i kroničnih nezaraznih bolesti, malignih bolesti i ostalih bolesti današnjeg doba. Sami cilj je osvješćivanja ljudi, pozivanja ljudi na druženje koje uključuje druge aktivnosti i utječe ne samo na tjelesnu aktivnost, nego i njihovo mentalno zdravlje zbog samog druženja i svega ostalo, mislim da je pozitivno. Druga stvar je, mi smo imali i 1-2 dana prije i pozive građana i da pitaju i za termine hodanja, znači ta manifestacija već ljudima ušla, da tako kažemo, u uho i u principu mislimo da ide u jednom dobrom smjeru. Hvala vam na pažnji, ugodan ostatak večeri i vidimo se ponovno za tjedan dana.